Nakon što je gradonačelnik Mato Franković javno prozvao na Facebook profilu Društvo prijatelja Dubrovačke starine, ali i povratnog udarca predsjednice DPDS-a Renate Andžus oko netransparentnosti i Dukarda, na sve su reagirali i Andro Vlahušić te Jadran Barač, koji su još 2019. pokrenuli tužbu kojom su tražili utvrđivanje ništetnosti ugovora između grada i DPDS-a o gospodarenju zidinama. Vlahušić i dalje stoji pri istom stavu. Pa DPDS se ponaša kao financijska institucija, ne kao tijelo koje se treba baviti obnovom. I to je cijeli problem u zadnjih 20 godina. Sada, nakon što smo izjednačili cijene ulaznica sa Dukardom, nema nikakve svrhe da se prodaju ulaznice za zidine više. Izjednačavanjem ulaznice za zidine s dubrovačkom karticom, grad bi, kako Vlahušić ističe, dobio svih 250 kuna i platio svoje obveze, dok bi DPDS dobio 7,5 kuna više nego što je dobivao od ulaznice isključivo za zidine. Zaposlenici koji su sada u DPDS-a, kao što je gospodin Cetinić, koji nemaju stalni radni odnos, naravno da grad Dubrovnik onda ne može sebi dopustiti da mu neko drugi prodaje ulaznice, nego će prodavati sam. Prema tome, većina zaposlenika koji prodaju ulaznice i rade na zidinama, treba postati zaposlenici grada Dubrovnika i muzeja grada Dubrovnika. Nema love na crno, nema neposrednih pogodbi, nema korupcije, nema ničega onoga što je obilježilo rad DPDS-a u proteklom periodu. Bivši čelnik Dubrovačkog SDP-a u načelu, kaže, nije protivnik prodaje Dukarda na prodajnim mjestima DPDS-a, ukoliko bi to povećalo vrijednost prodaje ostalih znamenitosti, ali i poboljšalo proračun grada. Ono što začuđuje je sad ovaj preokret kojim je gradonačelnik istupio u medije, to je da preko prijetnje njima zapravo na neki način sad se postavlja potpuno protivnikom takvog odnosa. I tu upućuje jedino da je ponestalo novaca u gradskoj blagajni, ali to je i drugi problem obzirom da gradska uprava po meni ne raspolaže dobro javnim financijama. Vlahušić ide korak dalje, te ističe kako se DPDS cijelo vrijeme bori da ostane financijska agencija, te kako na tu temu od samog početka s njima vodi rat. Za to vrijeme su radili razne spletke, lažno svjedočili, proganjali me, Lex Vlahušić je posljedica toga. Prema tome, imali su novac koji su rekli to je naš novac, a ne to je novac građana Dubrovnika koji kontrolira gradsko vijeće i naravno porezna uprava i ministarstvo financija. Pa Vlahušić kao osnovni cilj ljudi koji vode Društvo prijatelja Dubrovačke starine navodi trošenje gradskog novca u svoju korist. Prema tome, to nisu nikakvi volonteri, entuzijasti, to je grupa vrlo beskompromisnih ljudi koji rade na štetu grada i na štetu Republike Hrvatske. A podržao je i sasvim neočekivan javni istup Mata Frankovića na istu temu. Pa ponovio je riječ o kojoj ja govorim 12 godina. Znači, vi se bavite obnovom, a nemojte se baviti politikom, to jest nemojte se baviti financijama. Smotrate li onda kao i gradonačelnik da DPDS politizira? Pa DPDS je vrlo opasna organizacija, sam rekao, ljudi koji je vode. Znači, kada imaš novac, koji na godišnjoj razini je bio i do 200 milijuna kuna, a kada ti sam ubereš novac, bez ikakve kontrole, tada postaješ opasna organizacija. Znači, opasna organizacija je ona organizacija koja bez kontrole troši javni novac, a to je DPDS. Jedini u Republici Hrvatskoj. Mišljenje po ovom pitanju pak ne dijeli i Barač. Čujte, za sad jedino pravomoćnu presudu za pljačku države ima HDZ, tako da ne mogu baš govoriti da to baš tako radi DPDS. Pa se postavlja pitanje što se skriva iza Frankovićeve nagle reakcije na odluku DPDS-a o neprodavanju Dubrovačke kartice, ali i zašto je gradonačelnik baš sad odlučio poticati transparentnost. Pa zato što u gradu nedostaje novac. Znači, grad se u protekle dvije godine dana značajno je financijski stoji loše. I gospodin Franković shvatio ako želi ostaviti nešto za sebe još u ove tri godine što će biti njegovo, onda jednostavno mora uzeti novac, a novac se nalazi sa druge strane pred dvorom, znači nalazi se u DPDS-u. Barač pak napominje kako postoji više načina na koje će se prodaja usuglasiti, među kojima je i sudski. No kako bi DPDS trebao biti brana između grada i bilo koje političke opcije koja se rastrošno ponaša prema financijama.